strane da je već točka raspravljena na plenarnoj sjednici i da nema potrebe da se događa ovo što se događa danas na sjednici odbora. Kolega Radiću, zašto nema potrebe? Ne, ja citiram da. Pa ti govore, traže alibi za svoje pogrešne odluke, za svoje politikanske odluke, za odluke koje su ispod razine onoga što je zadaća jednog saborskog zastupnika. Dakle, mi imamo vrlo važnu temu. Mi živimo u nesigurnom svijetu, u nesigurnom okruženju. Mi se poigravamo s onim što su naši vitalni nacionalni ciljevi. I budući da se nismo uspjeli politički dogovoriti, jer kao ne zna se što je istina. Pa sami su zastupnici govorili da ne znaju što je u stvari točno, jer se čuju različite interpretacije. Spriječen je dolazak načelnika glavnog stožera od strane Milanovića u Hrvatski sabor, kao nekog nepristrano koji bi trebao izvijestiti saborski zastupnik. Sada dolazi drugi čovjek NATO-a da isto tako, ne da nekoga uvjerava, nego da iznese istinu onome što predstavlja ta misija NSATU. Posebno mi se ne sviđaju te interpretacije, ne treba nama ovdje neko ko će nam soliti pamet, niti nas tjerati da nešto donosimo. Pa NATO i službe NATO-a su na neki način servis Hrvatske države, kao i Europska komisija. Mi smo dio toga, nije to strano tijelo, mi smo se sami odlučili ići tamo. I ti ljudi koji rade, rade i za nas, i za ostale zemlje članice. Dakle, ovaj čovjek dolazi ovdje kako bi nam pojasnio o čemu se radi, kako bi ne samo političari, nego i hrvatski građani vidjeli što je točno, što je istina. To je razlog. I dok god postoji šansa prije glasovanja da ljudi čuju i razmisle i eventualno promijene svoju odluku, po meni je to dobro i korisno. Možemo li samo kratko definirati, jeste li dogovarali, imate li uopće negdje u perspektivi jasan termin kada će se odmah glasati? Pa glasovat ćemo kad se steknu uvjeti. Što to znači? Kad se steknu uvjeti, vidjet ćemo. Mislim, jesu li uvjeti da se to sve raspravi, pa da prođe i plenarna rasprava još jednom? Može li se dogoditi da ta točka dnevnog reda bude još jedna od točaka koja će možda ići na iduću sjednicu sabora kao što je sada postav? Ili ste čvrsto uvjereni da će ta priča biti riješena do kraja ove sjednice? Rasprava je gotova, dakle ne možemo više raspravljati. Ovdje će se samo donositi odluka. Tako da, isključujete li mogućnost da se ta odluka donese u idućoj sjednici? Dakle, da li isključujemo? Ne isključujem ništa. Znači, nije sve je moguće je da ćemo... Da o tome bude govora i u 12. mjesecu, pa možda i nakon predsjedničkih izbora. Moje čvrsto uvjerenje da je ta odluka korisna i važna za Hrvatsku. Dakle, uložit ćemo napor da ona bude donesena. Jer zaista dugo sam u ovom poslu. Bavio sam se vanjskom politikom i još kao mladi diplomat i kao ministar vanjskih poslova. I to bio sam ministar kad smo postali članicom NATO-a. Dakle, znam kroz što smo sve prošli i koliko je to teško bilo. I sjećam se tada, bila je blokada Slovenije zbog arbitražnog sporazuma i granice. Pa je Slovenija tada bila pod pritiskom zemalja članica NATO-a da to ukloni. I dogodilo se, Hrvatska je postala članicom NATO-a. Tako da se isplati se čekati ako u konačnici možemo tu odluku donijeti. Neću upotrebljavati neke teške riječi, niti uvrede, ništa. Svako neka u konačnici bude miran sam sa sobom i neka donese tu odluku. Čekati čak... Vidjet ćemo, ne mogu vam u ovome trenutku, vidjet ću kakva će biti dinamika. To ne isključujete kao